Evo, kao što je kolega Bajs rekao, srdačan pozdrav svima. Naše današnje jedno jedino osnovno pitanje je gubimo li pravo upisa u srednjoškolsko obrazovanje izvan velikih centara, odnosno izvan grada Zagreba. Naime, po ovom prijedlogu koji je netom završio javno savjetovanje, jasno je da će manji gradovi i manje sredine, ruralni prostor u Republici Hrvatskoj imati manje mogućnosti za srednjoškolsko obrazovanje svojih stanovnika. To znači da otvaramo novu priču kojom iz već depopulacijski ugroženih prostora guramo mlade prema velikim centrima, stvaramo nove troškove i otežavamo zapravo biranje onih zanimanja koje oni sami žele. Nakon ovog javnog savjetovanja mi ni sami ne znamo da li će ministar Fuchs uzeti u obzir sve one komentare ili neke od onih komentara koji su pristigli u javnom savjetovanju, a kao što je kolega rekao, tu ih je preko 970, gotovo 1000 komentara iz svih dijelova Republike Hrvatske. Komentirali su roditelji, komentirali su profesori, komentirali su nastavnici, ali komentirali su i osnivači. I zapravo, od trenutka kada je ovaj prijedlog odluke o upisu u srednje škole, u prve razrede srednje škole došao u javnu raspravu, mi smo odmah krenuli u niz aktivnosti, ne samo na terenu, već prvenstveno kao saborski zastupnici obratili smo se resornom ministarstvu i ministru. I gle čuda, upravo smo tu naišli na najveću prepreku. Umjesto da ministar Fuchs bude osoba koja će sa nama razgovarati, kojoj ćemo objasniti što tišti naše građane na terenu, uputili su nas iz kabineta ministra na javno savjetovanje. Sve što imate za reći, recite u javnom savjetovanju, a kada javno savjetovanje završi, mi ćemo proučiti vaše komentare i nakon toga donijeti odluku. Nije to rečeno samo nama, saborskim zastupnicima, to je rečeno i osnivačima. Dakle, ovdje više nema dijaloga, ovdje više nema interesa da se čuje što to struka ima za reći izvan grada Zagreba, izvan ministarstva. Stoga smo dali punu podršku svim onim školama, svim onim ravnateljima koji su uočili sve ove nepravilnosti i zapravo smo cijelo vrijeme s njima na terenu. Ja sam prije 10 dana uputila i otvoreno pismo premijeru Plenkoviću jer smatram da i premijer Plenković mora točno znati što ovaj prijedlog odluke donosi. A kao što je rekao kolega Bajs, ovaj prijedlog odluke dokida mogućnost širokog srednjoškolskog obrazovanja u Republici Hrvatskoj i neke struke ostaju rezervirane samo za velike sredine, samo za grad Zagreb. Ako se u gradu Zagrebu povećava broj upisnih kvota, da li to prate đački domovi? Ne, to ne prate đački domovi. Već sada imamo problem da djeca koja dolaze na školovanje u grad Zagreb nemaju dostatnog smještaja u tim đačkim domovima, posebice ako dolaze iz sredina koje su relativno blizu gradu Zagrebu, oni čak često nemaju niti pravo na smještaj u đačkim domovima, a vi se onda stavite u situaciju, ako morate dnevno putovati, primjerice iz mog Križa u kojem prijeti ukidanje gimnazije sa 60 godina tradicije postojanja, to za učenike znači gotovo 4 sata dnevnog putovanja vlakom. To znači da tih 4 sata oni nemaju kvalitetnog prostora za učenje, za odmor i za druge aktivnosti i naravno to ne može biti jednako kvalitetno obrazovanje kao obrazovanje kada ga imate u sredini u kojoj živite. Apsurd dalje iz ovoga prijedloga ide i prema tome da se ukida velik broj deficitarnih zanimanja i to primjerice i sami ste svjesni što nam je kriza u Ukrajini donijela. Ona nam donosi probleme u opskrbi prehranom. I dok naša polja u Slavoniji i Moslavini zapravo u većem dijelu ostaju neobrađena, od Kutine pa do sve do Vukovara nema upisa u srednje obrazovanje ekološkog tehničara. Zapostavljamo zelenu industriju, a kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Upravo smo se obvezali da ćemo sve više novca i sve više znanja ulagati u ono što je zeleno, u ono što je samoodrživo. Nadalje, kao što je kolega rekao, od Primorja do Dalmacije, gdje smo u potpunosti orijentirani na turizam, gdje nam nedostaje kadrova i ove godine za turističku sezonu zatraženo preko 2200 radnih dozvola, mi smanjujemo broj upisnih kvota za kuhare i za konobare. Pa recite mi, molim vas,
kakva je to ujednačenost, kakva je to uskladba obrazovnog sustava i tržišta rada. Dakle, ovdje je neko ili zažmirio, ili prespavao, ili jednostavno samo radimo reformu bez reforme da bismo Europskoj uniji prikazali da smo papirnato nešto odradili, a to je smanjenje kvota, kako bismo povukli određena sredstva iz europskih fondova. Ova odluka koju potpisuje ministar zapravo je u većini slučajeva nekonzistentna. Ona se kosi sa nizom drugih strateških dokumenata koje je upravo isti taj ministar predlagao, koje je ova vlada usvojila. I ovo je zapravo odluka koja u potpunosti negira partnerstvo i uvažavanje među svim sudionicima u sustavu obrazovanja. I samo ću još upozoriti na jednu činjenicu, to znači da trenutno u Republici Hrvatskoj imamo zastupljeni gimnazijski program sa oko 30%. Prosjek Europske unije je 52%. Sa prosjekom kojim mi težimo, a premijer se obvezao na prosjek od 40%, došli bismo u fazu da bismo nakon gimnazijskog obrazovanja i nakon strukovnih škola od 4 godine zapravo povećali i udio stanovništva sa visokom stručnom spremom, jer bi se tada veći broj naših mladih ljudi upisivao na fakultete. Upravo ovom odlukom, ne da povećavamo udio gimnazijskog obrazovanja sa 30 prema 40%, nego sa ovih malih 30% padamo na nepunih 25%. Smatramo da je zadnji trenutak za uzbunu, smatramo da svi oni roditelji koji su se organizirali kroz peticije, kroz javno savjetovanje i kroz druge građanske opcije trebaju dobiti našu podršku i zapravo obećajemo da na ovom prijedlogu zakona nećemo stati. Prijedlog zakona vrlo je kratak, ali je izuzetno bitan. On je bitan utoliko što pozivam ministra obrazovanja i znanosti da zajedno u suradnji sa osnivačima u buduće planira upise u srednju školu, odnosno da to sve skupa bude usklađeno sa potrebama jedinica lokalne i regionalne samouprave. Jer kad jednom mladi sa 14 godina odu iz svoje sredine, bilo to selo ili grad, u još veći grad, vjerujte, oni će se nakon 10 ili 12 godina školovanja teško vratiti i još teže zaposliti u toj maloj sredini. I ono što nam slijedi je daljnja depopulacija ruralnog prostora. A Hrvatska ne može živjeti samo na velikom gradu Zagrebu ili na 4 velika, a sada već i to je pitanje što znači pojam velikoga grada u Republici Hrvatskoj. Pozivamo ministra, javno ga pozivamo da iščita 972 komentara koja su pristigla na ovo javno savjetovanje, da ih razmotri, da odustane od ove nepravedne odluke i da omogući mladima da biraju zvanje koje žele i da se školuju u sredinama gdje su za to stvoreni uvjeti. Jer upravo te male sredine, zahvaljujući osnivačima, velikim gradovima i županijama, osigurale su nadstandard za njihovo školovanje u mjestu življenja. Evo toliko.